Dunavu kod Sotina pronađeno mrtvo tijelo ženske osobe. Potvrđeno kako je riječ o 29-godišnjoj majci četverogodišnjeg dječaka koji se prošlog petka utopio u Dunavu u Vukovaru. Roditelji djece s poteškoćama u razvoju u Đakovu prosvjedovali zbog odluke Ministarstva znanosti i obrazovanja o drastičnom smanjenju njima namijenjenih putnih troškova. U općini Lovac zabilježen porast broja prvašića upisanih u ovu školsku godinu. Taj pozitivni trend bit će nastavljen i do godine jer osjetan je i porast broja djece predškolske dobi. 19 finalistica izbora za Miss Hrvatske tijekom aktualnog tjedna u Vinkovcima se priprema za finale ovog natjecanja, kojem će 26. rujna domaćin biti Biograd. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik, na početku kojega vam donosimo pregled aktualnosti koje su obilježile ovaj utorak. Predsjednik Vlade Andrej Plenković izjavio je danas da će posebno stručno povjerenstvo za provedbu kurikularne reforme na sutrašnjem sastanku dogovoriti usuglašen akcijski plan kojeg će zatim njemu predstaviti do kraja ovoga tjedna. Na upite novinara rekao je da je u ovom trenutku na čelu posebnog stručnog povjerenstva rektorica Zadarskog sveučilišta Dijana Vican, te da će se nakon predstavljanja akcijskog plana raditi na modificiranju strukture spomenutog povjerenstva. Plenković je istaknuo da se doktorica Dijana Vican nalazi na čelu povjerenstva koje je on svojom voljom sastavio na pluralističan način, tako što je u njega uključio i bivšeg SDP-ova ministra i bivšeg HNS-ova rektora Riječkog sveučilišta i jednog predstavnika Mosta, za razliku od prethodnog povjerenstva koje je, naglasio je, bilo sastavljeno isključivo od jedne ekipe u tom krugu akademske zajednice. Premijer Andrej Plenković ustvrdio je danas i to kako unatoč činjenici da ljudi odlaze iz Hrvatske, ovoga trenutka u zemlji imamo 50.000 više zaposlenih nego prije dvije godine i 25.000 više nego lani. Podaci Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje pokazuju da je broj osiguranika već nekoliko mjeseci preko 1,5 milijuna, a to pokazuje da raste broj zaposlenih, izjavio je Plenković komentirajući ocjenu predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović da su tvrdnje o padu nezaposlenih krive jer se radi o odlasku ljudi iz ruralnih krajeva u urbane centre ili neku drugu državu. Priznao je da postoji problem odlaska iz Hrvatske, no relevantni podaci pokazuju da je danas oko 50.000 više zaposlenih nego prije dvije godine, a 25.000 više nego lani, unatoč činjenici da je dio ljudi otišao iz Hrvatske. Prema posljednjim podacima HNB-a krajem svibnja, javni dug iznosio je 290 milijardi i 300 milijuna kuna, što je manje nego mjesec dana prije, ali više nego u istom mjesecu prošle godine. Tako je u svibnju javni dug bio za milijardu i 200 milijuna kuna ili 0,4% manji u odnosu na travanj, no u odnosu na svibanj prošle godine porastao je za 5 milijardi i 250 milijuna kuna, odnosno gotovo 2%. Povećanje duga na godišnjoj razini odraz je rasta unutarnje komponente javnog duga, koja je krajem svibnja porasla do 185 milijardi kuna, te je zabilježila godišnji rast od 11 milijardi 6,2%, a posljedica je rasta na stavci dugoročni dužnički vrijednosni papiri. Inozemna komponenta javnog duga iznosila je pak krajem svibnja 105,5 milijardi kuna, što je za 5,5 milijardi ili 5% manje u odnosu na isti lanski mjesec. U Dunavu kod Sotina sinoć je, nakon višednevne potrage u kojoj su bili uključeni pripadnici HGSS-a i članovi kluba podvodnih aktivnosti, pronađeno mrtvo tijelo nepoznate ženske osobe, no vrlo brzo utvrđeno je da se radi o nestaloj majci četverogodišnjeg dječaka koji se prošloga petka utopio u Dunavu kod Vukovara. Do nesreće je, podsjetimo, došlo kada je dječak prilikom šetnje neuređenom šetnicom s majkom pao niz strmu obalu u rijeku. Za njim je odmah skočila i majka, pokušava ga spasiti, no spasa, nažalost, nije bilo za oboje. Kao što je poznato, zadržati mlade obitelji u Hrvatskoj vlada će pokušati i putem subvencioniranja stambenih kredita. Za tu namjenu država je u proračunu za ovu godinu osigurala sredstva u iznosu od 17,5 milijuna kuna,
Od jučer ujutro, kada su banke dostavile prve zahtjeve, pa do danas prije podne, Agencija za pravni promet i posredovanje nekretninama zaprimila je 1032 zahtjeva za subvencioniranje stambenih kredita iz svih 10 kreditnih institucija, odnosno banaka s kojima su sklopljeni ugovori o davanju subvencioniranih kredita, priopćili su iz agencije. Kako je najavljeno, APN će zahtjeve razmatrati prema vremenu zaprimanja, a odobravat će se do utroška planiranih sredstava. Subvencioniranje kredita odobravat će se za kupnju stana, te kupnju ili gradnju kuće čija cijena s PDV-om ne prelazi 1500 eura po četvornom metru. Cijena može biti veća, ali se u tom slučaju razlika neće subvencionirati. Za subvencionirane kredite mogu se prijaviti hrvatski državljani koji nisu stariji od 45 godina, te koji kao i njihovi supružnici, izvanbračni partneri ili neformalni životni partneri u vlasništvu nemaju nekretninu ili ako imaju samo jednu nekretninu, ali je prodaju radi kupnje veće. Ovakvu povoljnu priliku za kupnju prve nekretnine prepoznalo je više od 1030 mladih hrvatskih obitelji, a u lov na subvencionirani stambeni kredit krenula je i kolegica Helena Kostić. Odlučili smo se na ovu mjeru prvenstveno što smo mladi bračni par i naprosto zašto nam netko ne bi plaćao polovicu rate kredita prve 4 godine. Ako se i dogodi dijete unutar te 4 godine, jedno dvoje, hvala Bogu, država će nam produžiti plaćanje za još 4 godine, odnosno po 2 godine, za 2 godine po svakome djetetu. Za one koji ne znaju, procedura nije zahtjevna, kaže Helena. Pri podizanju kredita ponajprije je potreban kupoprodajni ugovor i vlasnički list, a nakon potvrđivanja kreditne sposobnosti na red dolazi prikupljanje dokumentacije. Od preslike osobnih iskaznica, vlasničkog lista, nekakvih zahtjeva papira iz banke koje smo primjerice morali nositi u svoje tvrtke koje bi to potpisale, tri zadnje liste od plaće, to se onako grubo sjećam da smo to trebali i tek 4 dana je prošlo do procjene stana, dakle mi smo zaista u jednom tjednu uspjeli prikupiti sve papire. Te je zahtjev otišao prema APN-u. Ono što je Heleni svakako bio plus na samom početku je što je stan tražila u Vinkovcima, a ne primjerice u Zagrebu ili bolje reći, barem su ovoga puta Slavonci u prednosti na drugim dijelovima Hrvatske. U Vinkovcima bez problema možete pronaći jako, jako dobar stan za samo 1000 eura kvadrat, nova gradnja, dok je to primjerice u Zagrebu i 1500 eura po kvadratu, što je čak možda i nekakav minimum, a u Splitu ili pak Dubrovniku da ni ne govorim. U subvencioniranju stambenih kredita sudjeluje 10 banaka. Kamate kredita u eurima kreću se od 3,04 do 3,75%, dok su kamate kredita u kunama nešto skuplje, iznose od 3,35 do 3,75%. Prema vladinim najavama subvencionirat će 1500 korisnika, a Helena se nada da će i ona biti među njima. Nadam se da će ovo biti jedna uspješna priča i da ćemo danas, sutra, preko sutra dobiti informaciju iz APN-a da smo upravo mi taj bračni par kojemu će evo, država subvencionirati ratu stambenog kredita. Postupak za primanje zahtjeva nastavlja se i dalje, a kako je najavljeno, APN će zahtjeve razmatrati prema vremenu zaprimanja, te će ih odobravati do utroška planiranih sredstava. Povjerenstvo APN-a, koje će odlučivati o odobravanju, odnosno neodobravanju pojedinih zahtjeva, s radom započinje sutra u 10 sati. Prvi dan škole označio je povratak u školske klupe za oko pola milijuna učenika u Hrvatskoj, ali ne i za učenike posebnih odjela osnovne škole Vladimir Nazor iz Đakova, koji su prvi dan škole proveli s roditeljima prosvjedujući protiv odluke Ministarstva znanosti i obrazovanja o drastičnom smanjenju putnih troškova namijenjenih roditeljima ove djece. Novom odlukom od ove školske godine roditeljima djece s poteškoćama u razvoju priznavalo bi se samo pola dosadašnjeg iznosa za prijevoz. Nezadovoljni roditelji prosvjedovali su zbog ove odluke. Prosvjedi su urodili plodom, uspjeli su se izboriti za promjenu na dobrobit ne samo đakovačke, nego i djece iz cijele Hrvatske. Drugog dana nove školske godine pred školom su se našli i učenici posebnih odjela osnovne škole Vladimira Nazora u Đakovu. Patrikove suze zbog propuštenog prvog dana zamijenilo je veselje. Jako puno mu znači i raduje ga, evo, vrištao je od sreće kad smo ulazili u školu, tako da evo, radujemo se novom početku školske godine. Prvom danu škole veselila se i Ana Marija.
Pa sve joj znači, to je njezin jedini izlazak. Ona, dijete njezinih godina bi trebalo, jel, izlaziti u grad, ne znam, svašta nešta. Njoj je ovo jedini izlazak. Njoj je ovo i dan i noć. Upravo zbog toga, dan i noć su se roditelji ove djece borili za promjenu odluke ministarstva o drastičnom smanjenju iznosa za putne troškove roditeljima djece s teškoćama u razvoju. Novom odlukom od ove školske godine, roditeljima djece s teškoćama u razvoju priznavalo bi se samo pola iznosa za prijevoz. Roditeljima iz mjesta udaljenih i do 20 km od Đakova značilo bi to samo plaćeni put do škole, a ne i kasni dolazak po dijete nakon završetka nastave. Dakle, od nas se očekivalo da mi budemo pred školom 4,5 sata, a neka djeca čak budu i do 6 sati po prilagođenom programu, tako da, evo, uspjeli smo, sretni smo, ali evo, je li moralo doći baš do prosvjeda. Prvog dana nastave tako su roditelji i učenici ove škole u predviđeno jutarnje vrijeme nastave izašli na korzo i mirnim prosvjedom iskazali nezadovoljstvo odlukom. Žalila se Ana ranije i direktno u ministarstvo, no najavljeni prosvjed nisu ozbiljno shvaćali. Veliki su to troškovi, veliki su izdaci. Ako je škola obavezna, ako zdravo dijete ima pravo na autobusnu kartu, po čemu se naša djeca razlikuju, evo, i mi smo željeli da naša djeca imaju pokriven putni trošak. I kažem, treba, jer naša djeca sama ne mogu, ako mi nećemo. Nije se dugo čekalo niti na reakciju ministarstva. Odgovor je stigao jučer oko 14 sati. Od promjene iznosa naknade se odustalo, te se ipak neće smanjivati. Netko je morao povući, povukli su Đakovčani, na svu sreću izborili smo se ne samo za osnovnu školu Vladimir Nazor, nego za svu djecu iz Hrvatske. Ipak, još uvijek je mnogo neriješenih stvari po pitanju djece s teškoćama. Primjerice, školovanje im traje do 21. godine, no ova djeca uvijek ostaju djeca. Njihove potrebe uvijek ostaju iste i nakon 21. godine. A gdje tada? Velik je to problem koji muči ove roditelje, no, kažu, odustati od svoje djece neće. Uspjeli smo, kažem, to je samo još jedna mala bitka u nizu, jer mi od kad su se ta djeca rodila, mi u biti se moramo boriti. Krenut ćemo u neke nove borbe, pa evo, nadam se da ćemo uspjeti. Sretno im. Državni zavod za statistiku jučer je objavio brojku od 60.000 učenika manje u školama u Hrvatskoj u posljednjih 10 godina. Danas gotovo svaka škola, dakle, bilježi pad broja učenika. Iznimka nisu ni škole Vukovarsko-srijemske županije, no drugačija statistika bilježi se u općini Lovas. U tamošnjoj osnovnoj školi povećan je broj učenika, baš kao i u vrtiću kojega djeca pohađaju u dvije skupine. Najavljen je i veći broj djece koji će od 1. listopada pohađati predškolu. Kako bi se zadržao ovakav pozitivni trend, iz općine Lovas najavljuju da se u proračunu za 2018. godinu pronašla stavka financiranja udžbenika za sljedeću školsku godinu. I dok mnogi razmišljaju o tome kako zaustaviti egzodus iz Slavonije, u ovom mjestu Vukovarsko-srijemske županije neke obitelji su pronašle svoj novi dom. Vidljivo je to s dolaskom nove pedagoške godine, koju pohađa vesela i razigrana ekipa, čija je najveća briga koju igru zaigrati. Je li imaš puno prijateljica ovdje? A kako se zovu? Dunja, Jelena, Lana, Karla i Franka. Jel se svađate za lutke, barbike? Ne. Znači zajedno se igrate? Da. Provodimo svakakve aktivnosti, s njima igramo se, idemo u prirodu, idemo na terensku nastavu. Ovo je nova vrtićka godina, što očekujete? Pa očekujemo još veći broj djece tijekom godine da nam se javi i nadam se da će ovi mališani uživati u ovom našem lijepom vrtiću. Kojega je općina Lovas prije početka nove pedagoške godine potpuno uredila. Kupljene su nove igračke i didaktička oprema na zadovoljstvo svih. Iz godine u godinu općina Lovas popravlja lošu natalitetnu sliku najistočnije županije. Ono što nas sve skupa raduje, a to je povećani broj djece i u dječjem vrtiću i u najavljenoj predškolskoj nastavi, jer evo, ovih dana je, odnosno točno jučer, je započelo s radom dvije vrtićke grupe, ukupno je 31 dijete trenutno, podijeljeni su dvije vrtićke grupe, što je tražilo i upošljavanje još dodatne tete odgojiteljice. U Lovasu je osjetan i porast broja djece predškolske dobi, one koja će od 1. listopada pohađati takozvanu malu školu. Najavljeno je 16 budućih prvašića.
također evo, radujemo se što već nekoliko godina uspješno provodimo malu školu. Financiraju u potpunosti općina Lovas kao i troškove dječjeg vrtića jer roditelji snose samo 310 kuna. Sve ostale troškove snosi općina. Prvašića je ove godine 12 u Lovasu, 2 u Opatovcu, u tamošnjoj područnoj školi. Za ovu općinu to nikako nije zanemariva brojka jer u odnosu na prošlogodišnje podatke ovu školu pohađa 9 učenika više. Ove školske godine smo dobili 10 razrednih odjela umjesto 9. Imamo čista sva 4 razreda u Lovasu, nižih razreda i 4 više. I imamo u područnoj školi u Opatovcu kombinaciju. Uslijed povećanog broja djece i razrednih odjeljenja bila je potreba adaptirati prostor škole kako bi se dobila još jedna učionica. U tome im je financijski potpomogla županija Vukovarsko-srijemska. Samim time je nedostajala i jedna učiteljica, no i taj kadrovski problem ubrzo je riješen. Isfinancirali smo bilježnice za sve predmete, za sve učenike. Prvašićima smo financirali nabavku udžbenika za roditelje koji imaju troje djece koje školuju ili više. Otvorili smo javni poziv, njima ćemo svima isfinancirati komplet jednog udžbenika, najskuplji komplet udžbenika. Sve u nastoju evo, da na neki način pomognemo. Načelnica općine najavila je novi proračun za 2018. godinu u kojemu se pronašla stavka nabave udžbenika za svakog učenika u općini Lovas. No, izvrsna vijest je da će za nekoliko dana općina raspisati natječaj za stipendiranje studenata s područja općine Lovas s ciljem pomoći, a prvenstveno ostanka na ovome području. Policijska istraga o nedavno uništenom spomen obilježju podignutom u čast poginulim hrvatskim braniteljima u središtu Lovasa, kojeg je zasad nepoznati počinitelj polio trajnom crvenom bojom, još uvijek je u tijeku. Tamošnja vlast oštro je osudila ovaj vandalski čin. Inače, u Lovasu je za vrijeme Domovinskog rata smrtno stradalo 89 mještana, jedna osoba još uvijek se nalazi na popisu nestalih. Silovane su mnoge žene, uništeni su gotovo svi gospodarski subjekti, kao i 261 obiteljska kuća. Svi smo i po u selu i pogođeni i žalosni jer evo ljudi koji znate da su teško stradali u Domovinskom ratu, da nema obitelji gotovo u Lovasu koja nije izgubila nekog svog člana, ovo su doživjeli kao, kako da kažem, kao još jedan pucanj u žrtvu. Stalno nam se ona poništena suđenja u Beogradu. Evo sad ovo stalno se kao da živu ranu solite. Provodi se istraga, mi jedino što možemo najoštrije i najozbiljnije osuditi ovakva događanja. Finale ovogodišnjeg izbora Miss Hrvatske za Miss Svijeta bit će održan 26. rujna u Biogradu. Pripremajući se za taj događaj, finalistice ovog natjecanja, njih 19, pristigle su u Vinkovce gdje će se tijekom aktualnog tjedna pripremati za biogradsku završnicu. Finalistice ovogodišnjeg izbora će osim mentorske edukacije u Vinkovcima tijekom ovog tjedna, odnosno sve do subote, snimati video razglednice te službene fotografije na raznim gradskim lokacijama. Unatoč brojnim obvezama koje su ovih dana na njihovu dnevnom redu, djevojke iz cijele Hrvatske imat će vremena i za upoznavanje krajnjeg istoka. Mnoge od njih ovdje su po prvi puta u životu. Željela sam približiti da se vidi ta ravnica, da vide tu široku dušu, da vide, da osjete tu toplinu, da osjete tu posebnu vibru koju zapravo ne može se to prepisati riječima osim kada dođete tu i upoznate te ljude. Evo, ja sam to željela njima prenijeti. Osim što će upoznavati slavonsku dušu, finalistice ovogodišnjeg izbora će tijekom boravka u Vinkovcima prolaziti edukaciju od mentora za kategorije sport, multimedija, top model, intervju i talent, te će kroz sve dobivati bodove i boriti se za što bolji plasman. Ovo je sad nešto novo, pa zašto ne probat, ali kako mi se čini, sve cure su tako opuštene, prijateljske, raspoložene i mislim da se stvarno zadovoljna sam, prezadovoljna. Finalistice su prethodno prošle castinge i županijska natjecanja na kojima su proglašene najljepšima. Bila je to viza za završnicu. Ukupno ih je u širem ovogodišnjem izboru bilo 250, a među 19 najljepših je i predstavnica Vukovarsko-srijemske županije.
Prvi puta mi je da se ovako eksponiram u javnosti i stvarno stekla sam puno novih prijateljstva koje mislim da će trajati za cijeli život i stvarno ovdje je zabavno, naporno je malo, ali mislim da se sve to da uz trud i rad i prije svega, kao što sam rekla, super iskustvo, mislim da ću to pričati djeci jednom. Osim mentorske edukacije, finalistice će tijekom Vinkovačkog tjedna snimati video razglednice te službene fotografije na raznim lokacijama, na Pikovom stanu, Vinkovačkom korzu te u hotelu Slavonija, iz kojeg emitiraju neskriveno zadovoljstvo time što su dio ove priče. Što zbog toga što nam je zaista čast i ponos da danas hotel Slavonija može biti ravnopravan nacionalnim velikim hotelima koji podržavaju ovakve evente, a što uopće dolazak jedne ovakve manifestacije u Slavoniju, a onda na kraju i u naše u Vinkovce, mislim da je apsolutno nezamislivo odbiti. Finalistice ovogodišnjeg izbora Miss Hrvatske u Vinkovcima će boraviti do subote 9. rujna, a odgovor na pitanje koja će nas 100 od ovih 19 ljepotica predstavljati na izboru za Miss svijeta doznaćemo 26. rujna. Domaćin finalnog natjecanja bit će hotel Ilirija u Biogradu. I stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.